Evo nas ponovo na semešnici. Prvi video ste vidjeli. Veoma lijepo. Jedno od najljepših izletišta u Bosni i Hercegovini. Za uživanje sa porodicom, zdrava hrana i sve ostalo. Imamo neki novi sadržaja. Pa pravimo novi video da vidite još jednom te sve ljepote Semešnice. Semešnica se nalazi u Donjem Vakfu, neka 3 km od centra grada. Proizvodnja domaće hrane koja se služi ovdje. Ove su neke stvari već bile. Znači, neke su dove dodate, neke su nove urađene stvari. Prelijepo, zaista prelijepo mjesto za posjetit, sa porodicom doći uživati u zdravoj hrani. Kao što vidite, jedinstveni prizor rijeke Semešnice. Ovo je restoranski dio. Kao što vidite ovdje, imamo i razne životinje, razne stare načine za ljevenje brašna i slično. Idemo prvo ovaj, da kažemo, stari dio. Taj dio je već, znači, bio i mogli ste ga vidjeti na prvom videu, ali evo još jednom da obiđemo to sve, da pogledate ponovo, onda da vam dodamo i da pokažemo novi dio koji je urađen sa sobama, sa restoranom, znači za zimske posjete, od razloga što to prije nije bilo, znači bilo je samo za ljetni turizam, ajmo reći, znači ljetne posjete koje su bile, vidite da je sve to rađeno od kamena, sedra. Ovdje možete da vidite, znači, svježa riba, ribnjak, znači zato i jest ribnjak Semešnica. Kao što vidite, sve u prirodnom ambijentu rađeno. Možete da vidite sve to ovdje, ribice razno razne, vidite, znači, ribnjak i objekti, sve rađeno u prirodnom ambijentu koliko je god moglo biti urađeno. Prelijepa priroda i okolina. U restoranskom dijelu imamo neke manje stvari dodatno. To su ovi ovdje stolovi koji se nalaze na samoj rijeci. Malo je prošireno, znači, od smještajnih kapaciteta. Evo vidite, znači ovo je odmor za dušu i tijelo. Kao što vidite, patkice uživaju u prirodnom ambijentu, jer je voda svuda u okolo. Znači, ovo je ribnjak Semešnica. E sada idemo da vidimo ovaj novi dio gdje su smještajni kapaciteti, da to pogledate. Isto, znači, sada možete doći i noćiti sa vašom familijom. A i ono što je veoma interesantno, jeste iznajmiti objekte za roštiljanje i slično, ukoliko želite vi to da radite, a ne da to bude... Znači, to su ti novi dijelovi, novi dio je urađen.
Znači ovo su gore sobe, smještajni kapacitet, urađeni u etno starom stilu. Znači ovo su sobe, evo vidite, imaju razne životinjice. Ovo je taj restoran za zimski period, kao što možete da vidite. Ovdje su sobe urađene. Ovaj dio isto dole urađen, znači sobe imaju. Tako da se može i noćiti i veoma lijepo odmoriti.